Kapetanice, evo, manje od mjesec dana od zadnjeg okupljanja, opet ste skupa, vjerujem da se veselite tom druženju. Pa je, stvarno, prošlo je kratko vrijeme i ponovo smo na opuku, na okupu. Drago nam je da smo tu i idemo u nove pobjede. Ima nekih novih lica, želja izbornika provjeriti sve što ima na raspolaganju. Da, naravno, naravno. Izbornik će provjeriti nove cure. Ja ću ih isto sad prvi puta upoznat, tako da želim im svu sreću, neka se dokažu u najboljem svijetu. Plan je trening, plan je zajednička jedna utakmica sa Crnom Gorom i ovo je zapravo zadnje ono brušenje forme prije nego što se nađete za zadnje okupljanje Europskog prvenstva. Pa da, ja bih to nekako nazvala kao neka zadnja provjera pred veliko natjecanje. Smatram da je super ideja da se tako nalazimo sa nekim ekipama, da treniramo zajedno i da igramo prijateljske utakmice, jer to je ono što nama treba. I tu se zapravo vidi ovoga spremnost igračica, tako da gledam naprijed prema tome i jedva čekam. Da, moramo gledati naravno i na ono što vas čeka kasnije. Europsko prvenstvo, vrlo zahtjevna skupina, Danska, Farski otoci, Švicarska. Treba će se ozbiljno potruditi da bi bili među dvije i prošli dalje. Pa definitivno, morat ćemo stvarno igrati na 200% od naših maksimalnih snaga, čak i više od toga da ako planiramo proći skupinu. Svaka skupina je teška, Europsko prvenstvo je najteže rukometno prvenstvo. Tako da moramo stvarno biti u najboljim naponima snage da bi prošli skupinu i da idemo dalje. Znam da igrate praktički svaki treći dan i da to nije sad više tako jednostavno izdržati. Koliko uopće stignete pogledati i pratiti što rade ostale naše cure u velikim europskim klubovima? Pa uvijek se nađe vremena ako ništa pogledati reprizu utakmice. Tako da stigne se sve ako to voliš i ovoga, nije problem. Katarina, zdrava, sve u redu. Je, Bogu, hvala. Puno sreće. Hvala.